Pozdravljam izvješće, posebno kompromisne amandmane i čestitam izvjestitelju, jer zaista su kompromisni amandmani obuhvatili većinu onoga što smo željeli i tražili. U svakom slučaju, očito je situacija sa Srbijom iz vašeg izvješća proizlazi realistična, ipak optimistična i balansirana. Međutim, oni amandmani koji su kritični, ja ih doživljavam kao poticaj Srbiji na njenom evropskom putu. Ostaju tri situacije. Jedna je situacija s Rusijom, gdje smatram da je potrebno, bez obzira na stoljetne veze Srbije s Rusijom, uskladiti vanjsku politiku s politikom Europske unije. Mislim da ćemo na tom inzistirati. Isto tako, nastaviti dijalog Beograd-Priština, bez kojega sam, čini mi se, neće biti šanse na daljem putu. Iz toga mislim da Srbija to treba ozbiljno shvatiti. I treća točka bi bili bilateralni odnosi. Iako smo rekli da će se oni riješiti bilateralno, ali ja ipak mislim da Srbija, isto kao što sam rekla i za Crnu Goru, treba razmišljati i o pitanju granica i o pitanju nestalnih osoba i svim onim sukcesiji kad govorimo o Hrvatskoj, ali i odnosu prema drugim zemljama. Stoga pozdravljam ovo izvješće, ali napominjem da ne smijemo upasti u zamku da dignemo ruke od jugoistoka Europe ili zapadnog Balkana. Moramo ostati prisutni i smatram da Unija se treba vratiti na taj prostor i biti jako prisutna ako želimo spriječiti napetosti i ako želimo stabilizirati regiju. I stoga nadam se da ćemo zadržati cijeli zapadni Balkan na visoko na dnevnom redu i našeg odbora i cijelog parlamenta.